ovome, na ovaj način, a na zadnjem gdje je prozorište i da tlačna ploča. I znači ovaj dio podaskavanja i FRCM izveden je već na svim stranama po svim vertikalama. I onda je ovo protupotresno ploče. Će biti pojačan. Za koji potres? To je pitanje. A, da imat će vidjet ćemo. Ne, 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 dobro, ovo je visoki stupnje. Da, da, ovo je druga razina. Da, druga razina. Dobro. Tončeš, sad idemo. Mislim, možemo na iduću etažu se popeti, ali isto vam sve kao na prvom kartu i radovi su predviđeni i subjesni na svim etažama. Jedino je... Gotovo do kada je, danas je mjesec. Para jesen negdje, prije 10. 11. Pitajte, molim vas. Zapravo, ja znam da je pitajte, molim vas, jer ja sam već pitala. Pa mi nisu htjeli ništa reći. Rok izvođenja 9 mjeseci. Međutim, u prosjeku sve konstrukcijske obnove ispod 12 mjeseci teško kao da bude gotovo. To je prosjek. A ovo je pak, mislim, kod Adulon je veliko. Ostale vlasnicima da dodaju. Onda će do vlasnici da mi zarušamo s konstrukcijskom obnovom. A šta je ovo? Šta ostaje naše? Vaše, a mi ćemo ovo što smo tu radili, mi ćemo što žbukati vam ovdje, dobro je sredio. Ovaj parket je zaštićen, to smo se trudili da vam uništimo. I ovaj, ovo dalje sve sad unutarnje uređenje na vlasnicima. Niko unutrašnje, ne interesira me taj, to razumijemo unutra, preko praga sve naše. Šta je od zajedničke stvari postaje nama kao zadatak, znači, što je od stubišta? Naprimjer, stubište isto, a u projektu, ako je predviđeno stubište u projektu, da se izvodi radova, ono će se izaći. Sve što treba konstrukcijski ojačati, to će se projektom ojačati. Instalacije, svugdje gdje smo mi zadirali u radove, mi ćemo popraviti instalacije. Dobro. To je, mislim, po zakonu naša obaveza. Dobro. Dobro. I bit će čvrsto, to je najvažnije. Mislim, sve gdje god smo zadirali u radove, mi to moramo obnoviti kako je bilo. Dobro. Vodit ćete jednosti zgrade.